Dragi gledatelji i radijski slušatelji, srdačan pozdrav iz Volodera, moslavačkog mjesta, široj javnosti poznatog po voloderskim jesenima. Riječ je o kulturnoj, gospodarskoj, turističkoj manifestaciji i atrakciji Sisačko-moslavačke županije, smotri grožđe i vina, koje je Voloder učinila glasovitim, poznatim na daleko i na široko. U crkvenom pogledu, Voloder pripada kutinskom dekanatu Sisačke biskupije, a mi se nalazimo u župi i prekrasnoj neogotičkoj župnoj crkvi Svetog Antuna Padovanskog, najpopularnijeg, najštovanijeg sveca katoličke crkve. Ova je crkva izgrađena 1863. Prva je nedjelja Došašća. Došašće je liturgijsko vrijeme priprave za Božić, prožito čežnjom, iščekivanjem spasitelja svijeta, Isusa Krista. Spominjemo se njegova prvog dolaska na svijet. Razmišljamo i o drugom, slavnom na kraju vremena. To je vrijeme budnosti, vidljivo kroz mise zornice, vrijeme nade prožete radošću, vrijeme vjere, obraćenja, pripravljanja puta kralju koji dolazi djelotvornom ljubavlju. Euharistijsko slavlje prve adventske nedjelje predvodit će veličasni Marijan Štingl, upravitelj župe u Voloderu. Povjerenik je za mlade Sisačke biskupije. Uz njega je đakon Frano Bijelić. Na misi će pjevati i mješoviti župni zbor, predvođen orguljašem Stanislavom Bencekom, i zbor mladih Antunovo srce na čelu s klavijaturistom Kristijanom Jalšićem. Uz njega biti će gitarist Marko Javorski, bas-gitarist Matija Kovač, violinisti Ines Turšić i Matej Petković, a kahon će svirati Marko Bartulović. Ulazna je pjesma Zdravo budi Mario, prejasna zornice. Marija je uz Ivana Krstitelja i proroka Izaiju središnja osoba Došašća. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca, te zajedništvo Svetoga Duha, neka je sa svima vama. I s Duhom Tvojim. K Tebi, Gospodine, uzdižem dušu svoju, u Tebe se uzdam, Bože moj. Ne da se postidim, da se ne vesele nadavnom dušmani, koji se u Tebe uzdaju, postidjeti se neće. Sve vas od srca pozdravim, draga braće i sestre, danas okupljeni i slaveći prvu nedjelju Došašća ili Adventa, milostno vrijeme koje nam Bog daruje, evo da tako radosno dočekamo Kristov dolazak, a dolazak se može dogoditi samo u našem čistome srcu. Pozdravljam sve vas, gledatelji i slušatelji Hrvatske radio televizije koji ste danas s nama u zajedništu iz naše župne zajednice ovdje Svetog Antuna Padovanskog u Voloderu. Posebno želimo pozdraviti vas koji ste u ovom trenutku bolesni, nemoćni, koji ste u svoje postelje i danas se želimo biti vama posebno blizi i osjećati vašu bol i trpljenje. Na početku ćemo, kao što je običaj, upaliti našu prvu adventsku svijeću na našem adventskom vijencu. Ministrant Petar Blažević pali svijeću, a meditaciju će pročitati Marija Pavličević. Koje započinjemo, oslikava naš život kao hod i susret. Život je putovanje ispunjeno susretima. Gospodin je onaj koji dolazi, hrli nam u susret iz svoje vječnosti. Ta istina rađa u nama nadu koja preobražava sve, i naš hod i naše susrete, i zastajkivanja i sumnje, i trenutke predanja i trenutke skrivanja pred njim, i radosti i tjeskobe. Bog svojim dolaskom zahvaća i rasvjetljuje sve, jer sve prolazi, a samo Bog ostaje. U ovom milosnom vremenu priprave otvorimo svoja srca Gospodinu koji dolazi. Molimo ga da rasvjetli tamu našega života, te u nama zasija njegov mir, snažniji od svih životnih nedaća i od svakoga grijeha. Molimo jedni za druge i za ljude koje susrećemo,
da vjernošću Bogu uzmognemo među sobom podržavati plamen svjetla koje nam je Gospodin darovao. Gospodine, budi nam svjetlo na putu života. Amen. A mi, braće i sestre, zapalimo i svjetlo u svome srcu, dopustimo Bogu da izbaci iz našeg srca sve ono što je njega nedostojno. Pokajmo se za sve naše slabosti, propuste i grijehe. Ispovidam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da se griješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vlasta djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, oprostio grijehe naše, te nas priveo u život vječni. Amen. Pomolimo se. Svemogući Bože, mi s vjerom iščekujemo Kristov dolazak. Udijeli, molimo te, da mu idemo u susret pravednim životom, te nas kada dođe postavi sebi s desne, uvede u kraljevstvo nebesko. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Dođi k nama, duše sveti, sače Božja riječ početi, dođi zraj svijet. Poslušajmo riječ Božju. Prvo čitanje pročitat će Biserka Merkaš. Čitanje knjige proroka Izaije. Ti si, Gospodine, Otac naš, Otkupitelj naš, ime ti je oduvijek. Zašto, Gospodine, zašto nas puštaš da s tvojih putova lutamo? Zašto dade da nam srce otvrdne, pa te se više ne boji? Vrati se radi slugu svojih, radi plemena baštine svoje.
Oda razdreš neba, nebesa i siđeš, pred tobom brda bi se potresla. Odvijeka se čulo nije, uho nije slušalo, oko nije vidjelo, da bi Bog koji, osim tebe, takvo što učinio onima koji se uzdaju u njega. Pritječeš onima što pravdu čine, i tvojih se spominju putova. Ali ti se gnjeviš, jer mi smo uvijek griješili, protiv tebe se bunili. Svi posta smo kao nečisti, i ko haljine okaljane sva pravda naša. Svi mi ko lišće otpado smo, i opačine naše ko vjetar nas odnose. Nikog nema da ime tvoje prizove, da se trgne i osloni od tebe, jer lice si svoje od nas sakrio i prestrašio nas krivicama našim. Pa ipak, Gospodine, ti si naš otac, mi smo glina, a ti naš lončar. Svi smo mi dijelo ruku tvojih. Riječ Gospodnja. Solistice u psalmu 80. su sestre Manuela i Renata Bencek. Čitanje prve poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Milost vam i mir od Boga, Oca našega i Gospodina Isusa Krista. Zahvaljujem Bogu svojemu svakda za vas, zbog milosti Božje koja vam je dana u Kristu Isusu. U njemu se obogatiste u svemu, u svakoj riječi i svakom spoznanju. Jer se svjedočanstvo o Kristu utvrdilo u vama, te ne oskudjevate ni u jednom daru, čekajući objavljenje Gospodina našega Isusa Krista. On će vas učiniti i postojanima do kraja, besprijekornima u dan Gospodina našega Isusa Krista. Vjeran je Bog koji vas pozva u zajedništvo Sina svoga, Isusa Krista, Gospodina našega.
Riječ je Gospodnja. Drugo čitanje pročitala je Ivana Šarčević. Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus učenicima svojim: Pazite, bdite, jer ne znate kada je čas. Kao kad ono čovjek neki otputova, pa ostavi svoju kuću, upravu povjeri slugama, svakome svoj posao, a vrataru zapovjedi da bdi. Bdite dakle, jer ne znate kad će se domaćin vratiti, da li u večer ili o ponoći, da li za prvih pjetlova ili ujutro, da vas ne bi ako iznenada dođe, našao pozaspale. Što vama kažem, svima kažem, bdite. Riječ Gospodnja. Slava. Riječ Evanđelja, Frano Bijelić, đakon Sisačke biskupije, navijestio. Draga braćo i sestre, evo prva nedjelja je Došašća, novo vrijeme koje nam ponovno Bog daruje da svatko od nas zastane i svoje srce pripremi za naš najradosniji kršćanski blagdan Kristova rođenja. I upravo današnjim danom započinje nova crkvena godina. Ali možda nam je već neko želio i pokušao ukrasti Božić, već nakon blagdana svih svetih, neki su gradovi i mjesta bili okićeni. Na policama trgovačkih centara pronašli su se božićni ukrasi koji izveličaju okružje u kojem jesmo mi danas. Ali paljenje prvoga svjetla na našem adventskom vijencu ozbiljnije stavljamo ispred sebe ono što je najbitnije. Bitnije od svih ovozemaljskih svjetiljki koje sjaje samoumjetnim svjetlom. Braće i sestre, Isus pred nas stavlja Bog sve to vrijeme. Ovo je vrijeme odricanja, vrijeme intenzivne priprave, vrijeme iščekivanja. Darovano nam je ovo novo vrijeme kako bi stali iznova na put iščekivanja onoga koji nam oduzima grijehe svijeta. Ovo je vrijeme milosti koje nas pripravlja u radosnom iščekivanju novog Gospodinovog pojavka. Otvara nam novu mogućnost zauzeti život vjere. Vjere koja nama proizvodi milost stalne Božje prisutnosti. I treba nam biti ovo snažan dan. Dan kada započinjemo svoj novi put iščekivanja dolaska Isusa Krista, Sina Božjeg. Zato ovo vrijeme intenzivnog pripravljanja za ono nebesko.
Iščekujući Isusa, iščekujemo njegovo kraljevstvo. I zato ovo vrijeme pokore, koje nas po ljubavi poziva na ono najvažnije, a to je obraćanje. Braće i sestre, došašće pred nas postavlja važna pitanja. Tko smo? Odakle dolazimo i kamo idemo? Možda nas zbunjuju oko nas svakakvi odgovori koji nam se tako lako serviraju. Odgovori o smislu života koji se sastoje tome da se treba samo dobro zabaviti, da zaboravimo samo tako na svoje probleme i da sačekamo od vikenda novi vikend. Došašće treba biti naš ulazak u nutrinu, u svijet misli i osjećaja gdje nas Bog čeka, spreman je s nama podijeliti našu svakodnevnicu, ma kakva god ona bila. Spreman je biti i naš suputnik, ali i naš supatnik. Došašće nas, braći i sestre, sve nas preispituje, da provjerimo patimo li netko od nas od nekog oblika površnosti, da shvatimo da do ispunjenog i sretnog života ne možemo doći nekom brzom instant metodom, nekim prečicom, zaobilazeći teške, ali vrijedne putove u životu. Ovo je svima nama poziv na stalnu promjenu i obraćanje. I to korak po korak, dan za danom. Ovo je znak da svakoga dana trebamo sigurnost, ohrabrenje, ljubav, brižnost onih oko nas, ali da svatko od nas bude spreman to isto pružiti drugima. Došašće je znak da smo na raskršću naših života, da trebamo odlučiti što će nam u životu biti prioriteti. I onda tu shvatimo da se Isusov dolazak na ovaj svijet događa svakoga dana, svakog trenutka kada mi ljudi živimo kao braće i sestre, kada shvatimo da potrebe naših bližnjih nisu samo blagdansko božićno vrijeme, nego briga je to za cijelu godinu. Došašće treba biti znak da je lijepo biti čovjek kada je to Bog među nama postaje. Dragi brate i sestro, možda nekad misliš da činiš mnogo dobra, da dijeliš nešto drugome, ali zapravo vraćaš samo ono što si primio. Vjeruješ da postaješ nekad druga i bolja osoba, ali zapravo postaješ osoba kakva si uvijek trebao i biti. Misliš da kroz ovo vrijeme malo intenzivnije se povezuješ s Bogom, a zapravo otkrivaš da je on uvijek bio uz tebe, samo što ga možda nisi mogao vidjeti jer su nam oči bile zaslijepljene nekim drugim važnim svjetovnim stvarima. Tražiš ga, ali Bog upravo traži tebe i to je poruka došašća. Shvaćaš koliko Bog poštuje tvoju slobodu i neće ulaziti u tvoj život ukoliko za njega ne ostaviš prostora. Ponovno ga pronalaziš u svetoj Euharistiji i drugim ljudima, pitaš se kako ti to nije moglo biti očito od samog početka, od trenutka kada si povjerovao u njega, kada si na to tako brzo zaboravio i nastavio živjeti onako kako struje donose ovog svijeta, a ne kako ti Bog govori. Tražiš ga, ali Bog zapravo traži tebe. Svakog dana ti daje neprocjenjivu vrijednost darova u mogućnostima da možemo disati, kretati se, voljeti, da možemo razmišljati, osjećati, da ti gledaš na ono što još nemaš ili što ti nedostaje. Došašće, braće i sestre, vrijeme kada otvaramo oči za sve to i shvaćamo da je jedina zahvala koju možeš dati ljubav koju pokazuješ prema njemu i bližnjima. Zato ne štedi se onda šašću toj ljubavi. Pokaži se biti bratom i sestrom svih ljudi. Tek tada ćeš u potpunosti biti spreman za njegov dolazak. Današnjim danom, ove prve nedelje do šaša, započnemo svi zajedno važan proces obraćanja u ovoj pustinji života u kojoj smo svi mi ogoljeni, lišeni ljubavi i pravoga čovještva. Došašće treba biti mjesto susreta sa samim sobom. Ako ne siđemo u našu vlastitu pustinju, ako ne sagledamo što je to nama uzrokovalo, da nema života, da smo se pretvorili u beživotnu pustaru,
ostaćemo i dalje samo nijemi promatrači koji dalje pričaju posljedicama, a ništa nismo učinili da se uzroci uklone. Zato odvažimo se živjeti novim životom. Neka nam ovo sveto vrijeme svakome od nas donese obilje duhovnih radosti. Bog želi biti naš supatnik i suputnik. Neka njegova blizina bude naša nova snaga za svaki dan. Ustrajmo, braće i sestre, u svetosti života. Preoblikujmo lice zemlje koja nam je darovana da postane novim mjestom u kojem Bog prebiva. Krenimo svi mi u ljubavi ovog upaljenog svjetla prve svijeće na našim vijencima. Ne bojmo se potražiti svoga gospodina i spasitelja. Dopusti mu da te Bog ovog došaša dotakne, da te zahvati. Dopusti mu da duboko pogleda u tebe, da te on pripravi za sebe i darove koje nam on jedini daje, a koje mi silno želimo. Započnimo bdjenje sa sobom, ne sa nekim brzopletim i nepotrebnim opravdanjima svoga života, već sa susretom sa svim onim grešnim i promašenim navikama života. Jer ako se ne susretnemo ovog došašća sa sobom i sa iskrenim priznanjem sebi tko smo, kakvi smo, onda nas ne može zahvatiti val ljubavi i promjene na bolje. Današnje evanđelje nas potiče da bdijemo. Poučavamo se s onim koji jedin ima dar donesti mir i zadovoljstvo naša srca i naš život. Molimo ovoga došašća, dođi gospodine Isuse. Dođi u naša srca, u naše živote i nemoj kasniti jer mi te trebamo. Trebamo tvoj blagoslov, tvoj mir, tvoju radost. Svi mi trebamo novi život i to u sigurnosti i ljubavi. Zato dođi, gospodine Isuse. Dragi brate i sestro, ne boj se ovoga došašća otvoriti srce gospodinu i kreni mu u susret. Amen. Ispovedimo zajedno i svoju vjeru. Vjerujem u jednoga Boga. Stvoritelja neba i zemlje, svega bilog i nebog, i u jednoga gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božije, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, a ne stvorena, istobitna s Otcem, o kome je sve stvoreno, koji je radi nas, ljudi, i radi našega spasa, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom, od Marije Djevice, i postao čovjekom, raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po svetome pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi, suditi žive i mrtve, i njegovo kraljevstvo neće biti kraj, i u Duha Svetoga, gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti, zajedno slavi, koji govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedan jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućeg vijeka. Braće i sestre, obratimo se prošnjama milosrdnom Ocu i molimo ga da nas obdari duhom postojanosti do ponovnog dolaska. Recimo mu zajedno: Gospodine, usliši nas. Za papu, biskupe, svećenike i đakone, da tvojim svjetlom prosvjetljeni prepoznaju znakove vremena te im odgovore poniznim služenjem. Molimo te. Gospodine,
za kršćane, da svoju obdarenost Kristovom riječju i s poznanjem nesebično daruju svim ljudima svijeta, molimo te. Za upravitelje država, da se zauzimaju za slobodu i mir, koji će omogućiti pravu suradnju i solidarnost među narodima, molimo te. Svemogući Bože, podaj snagu svim bolesnima i nemoćnima. Ojačaj ih da vjerno mogu hoditi tvojim putovima i hrabro se uteći tvome moćnome zagovoru, molimo te. Za nas koji slavimo euharistijsku gozbu ljubavi, da nas učiniš radosnim nasljedovateljima primjera koji nam je pokazao tvoj sin, molimo te. Za našu pokojnu, braću i sestre, da ih po svojoj neizmjernoj dobroti uvedeš u kraljevstvo nebesko, molimo te. Dobri naš Oče, ti si nas po Isusu Kristu obdario milošću spasenja i omogućio da će ovdje na zemlji kušamo predokus budućeg života. Daj da nam ova euharistijska gozba bude okrepa na putu vječnosti, zajedništva s tobom, dok budući čekamo dolazak tvoga sina, koji s tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Molitvu vjernika molile su Valentina Dajčar, Martina Grgić i Kristina Pavlović. Molite, braće, sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu svemogućem. Primio Gospodin žrtvu Kristovu, na hvala za svoje imena i na korist namođu čitavu svoje svete crkve. Gospodine, prinosimo ti ovaj kruh i vino, dar tvoje dobrote. U ovoj službi pretvaraš ih u sakramenat svoga sina. Daj da nam on bude dar vječnog otkupljenja po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Imamo od Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno. Da vas da i svagdje zahvaljamo tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu.
On je već došao uzevši naše smrtno tijelo, ispunio pradavni Božji naum, otvori nam put vječnog spasenja, da bismo, kada ponovno dođe u slavi veličanstva, napokon u očitu daru primili ono što sada kao obećano budno i čekamo. Istoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Uistinu, sveci gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato i molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi, tada učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze i kalež, ponovno ti zahvali dada učenicima svojim govoreći. Uzmite, pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas, za sve ljude, na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom, Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, gospodine, i crkve svoje širom svijeta. Usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim vladom te sveukupnim svećanstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji su usnuli u nadi uskrsnuća. Svi koji preminuše u Tvome smilovanju privedi k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavridimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, svima svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu, Ocu svemogućem, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se i
Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vijeku. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo Te, ne gleda naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj nam mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji, neka je sa svima vama. I s duhom Tvojim. Taj Kristo mir i mi pružimo jedni drugima. Evo jaganjca Božjeg, evo ono koje oduzima grijehe svijeta. Ako svima pozvanima na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će dušu moju. Dragi gledatelji, dragi slušatelji, u Voloderu smo, u župnoj crkvi Svetog Antuna Padovanskog. Isusu Kristu, odsjaju slave Boga Oca i otisku njegove biti, možemo reći, dođi Gospodine Isuse u našu sredinu, u našu samodopadnost, samodostatnost. Dođi dok nam ljubav potpuno ne osiromaši i ne onijemi. Dođi dok u mnoštvu glasova i šumova ne čujemo Tvoj glas, koji nam dolazi poput blagog lahora. Tiho nas doziva k svijesti neizmjerne sreće i radosti života s Tobom i u Tebi. Dođi u obzorja naših misli, često zavedenih opsjenama, obmanama, varkama života. Yeah.
Lijepi glasovi iz zbora mladih Antunovo srce, solistice su bile Klara Dolenčić, Paula Marjanović i Marta Dolenčić. Čuli smo pjesmu Obećana djevica. Pomolimo se. Gospodine, daj da nam bude na korist slavljenje ovih otajstava. Po njima nas u prolazu zemaljskim životom nauči ljubiti vječna nebeska dobra. Po Kristu, Gospodinu našem. I na kraju ovoga misnoga slavlja, od srca želim zahvaliti svima vama koji ste danas zajedno s nama, posebno vas, sve gledatelje, slušatelje Hrvatske radio televizije. Pjevali smo radosno sa našim mladim zborom. On dolazi da spasi vas, on nas podiže. Evo, dopusti, brate i sestro, dragi župljani, da nas Gospodin Isus ovoga došača doista podigne iz svih naših i životnih problema, iz svih naših grijeha i naših padova. Evo, ne dopustimo da ovo došašće bude kao i druga došašća, da dočekamo Božić kao i svake godine, onda i dočekamo da i završi. Dopustimo zaista Bogu da nas ovoga Božića pripremi i promjeni u nove ljude i nove kršćane. To vam od srca želim ovom hodu zajedno. Sve vas neka prati Božji blagoslov. Sve vas pozdravimo iz naše župne zajednice ovdje svetoga Antona Padovanskog iz Volodera. Gospodin s vama. Neka vas blagoslovi svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.
Zdravo, djevice Bogorodice, prekrasna pjesma Došašća koju ćemo slušati kroz ovo vrijeme. A Anselm Grün, monah benediktinac, jedan od najčitanijih kršćanskih autora današnjice, pisac brojnih knjiga duhovnog i duhovno-terapeutskog sadržaja u knjizi Slaviti novi početak, zapisao je: Advent Došašće znači dolazak. Mi čekamo na dolazak Isusa Krista u naš svijet, ali dira li nas uopće Kristov dolazak? Što će Kristov dolazak prouzročiti u našem životu, u našem svijetu? Mi često nismo kod sebe doma. Negdje smo drugdje sa svojim mislima i osjećajima. Pitanje je hoće li taj Isus stvarno doći k nama, hoće li uspjeti sa svojim kucanjem ili ćemo prečuti njegov dolazak? Evo, dragi slušatelji, dragi gledatelji, ovo je pitanje upućeno svima nama. Danas smo bili u župi Svetog Antuna Padovanskog u Voloderu. Ta župa prostire se kroz 5 mjesta. Uz Voloder naselja su sljedeća još Ciglenica, Donja i Gornja Gračenica i Mikleuška. Ukupno je 3300 župljana. Župa je bogata malim župnim zajednicama. Uz pastoralno i ekonomsko vijeće aktivan je Caritas, 3 su zajednice Marine Legije, 3 su župna zbora, djeluje biblijsko-molitivna zajednica, zajednica mladih, aktivna je zajednica Božjeg milosrđa, zajednica klanjatelja krvi Kristove, kao i zajednica ministranata koju smo danas vidjeli ovdje. Evo, na kraju smo mise prve nedjelje Došašća koju je služio velečasni Marijan Štingl, upravitelj župe Svetog Antuna Padovanskog u Voloderu. Sljedeće druge adventske nedjelje vodimo vas u Veliko Trgovišće. S vama je bila vaša ekipa, moje ime je Dragutin Siladi. Želimo vam dobru, mirnu, plodonosnu, blagoslovljenu pripravu za Božić i ugodan ostatak dana. Srećan pozdrav!